stigli. Kolege novinari, gosti, dragi, hvala vam što ste došli na ovo svečano punjenje festivalskog vina, tradicionalno naravno već povodom Aurea Festa Požega. Nećemo puno dužiti, ovdje su naši gosti koji će nam reći nekoliko riječi i o samom vinu, o samom Aurea Festu. Za početak, evo ja ću zamoliti direktora vinarstva i vinogradarstva, gospodina Josipa Viteza, da kaže ponešto o ovom vinu koje ćemo piti tijekom Aurea Festa i naravno kakva je ova 2018. godina u ovom vinogradarskom, a vjerujem da ćemo uskoro doznati u vinarskom. Izvolite. Evo, pozdravljam sve prisutne ispred uprave Kutjeva d.d., ispred predsjednika nadzornog odbora i pozdravljam sve novinare, sve goste, sve vas koji ste nam se ovdje danas pridružili na ovom simboličnom punjenju, odnosno etiketiranju festivalskog vina. Kutjevo i festival Graševine, Kutjevo i Aurea Fest, odnosno svi oblici koji su bili kroz njegovu povijest, idu jako dobro i jako dugo zajedno. I Kutjevo je ove godine generalni sponzor festivala. Zašto Kutjevo svaki puta podržava upravo ovu manifestaciju, ovaj događaj? To je zbog svih tih pozitivnih vrednota, tradicije, kulture koje njeguje ovaj festival već dugi niz godina. A upravo to nalazimo i u našim vinima i tako da festival i naša Graševina idu zajedno, kažem, jako, jako dobro. Ove godine Kutjevo je u suradnji sa Aurea Festom napunilo 1000 boca Graševine vrhunske berbe 2017, odnosno 300 boca Pinota crnog. Berba 2017 bila nam je jako dobra i upravo ono što ćemo danas etiketirati i što će svi gosti festivala kušati, ponijeti sa sobom, biti će, kažem, jako dobra kapljica, jako dobra okrijepa, jako dobar suvenir. Pred nama je, svake godine se ovako u ovo vrijeme skupljamo upravo neposredno pred berbu, jedna nova sezona vinogradarska, jedna nova godina i ovako već, kažem, dugi niz godina sa festivalom krećemo u berbu, pa tako mogu reći da tijekom krajem ovoga tjedna nova berba nam kreće. Kakva će biti, kakvi će rezultati biti, to je još možda rano za reći, ali naši ljudi, naši enolozi, vinogradari, svi će, vjerujem, jako puno truda su i već uložili i uložit će da rezultati budu jako dobri. Evo, neću ja dulje govoriti, riječ neka uzmu sami organizatori festivala, pa evo, Hvala lijepa. Organizator festivala, možete. Naravno, Kutjevo d.d. što prati Aurea Fest sve ove godine. Organizator festivala je udruga Aurea Fest Požega, direktor Ivan Buljarac. Izvolite. Hvala lijepo. Cijenjena dama i gospodo, cijenjeni uzvanici, predstavnici medija, ostali gosti. Uvijek mi je zadovoljstvo naći se ovdje u Kutjevu, posebno ovim povodom, kao što je rekao prethodnik, dugi niz godina uspješne, kvalitetne suradnje s Kutjevom, sa njihovom potporom kao generalnog sponzora jedne kulturne, glazbene manifestacije kao što je Aurea Fest. Dakle, ove godine smo ovdje u ovim prostorima i drago nam je da ste se odazvali ovom našoj manifestaciji kao jednoj uvodnoj priredbi kompletnog festivala Aurea Festa 2018. godine. Kratko ću samo reći da festival započinje u četvrtak 30.8. i u četverodnevnoj manifestaciji, dakle, zaključujemo s 2.9. Očekuje nas niz vrlo kvalitetnih programa, posebno u glazbenom dijelu, čemu će više biti riječi kasnije. Ne bih sada oko toga, ali ću naglasiti, dakle, osim tog glazbenog dijela i sve ono što jedna ovakva kulturna i najznačajnija manifestacija u našoj županiji tijekom cijele godine ima i što želi pokazati našim sugrađanima, ali i šire gledateljstvu širom Lijepe naše. Dakle, osim ovog glazbenog dijela očekuje nas niz drugih programa
sa bogatom vinskom, sa bogatom gastroponudom, o čemu će također biti riječi u nastavku na preskonferenciji, odmah poslije ovog druženja ovdje. Dakle, ja se zahvaljujem posebno glavnom sponzoru ovog festivala, Kutjevu DD, na dugogodišnjoj suradnji, a prije svega i na ovogodišnjoj potpori ovogodišnjem festivalu. Tu su i ostali sponzori od zlatnih, srebrnih, brončanih i prijatelja festivala koji daju svoju potporu i koji svake godine sudjeluju u financiranju jedne ovakve sve značajnije i sve zahtjevnije priredbe. Zahvaljujem se i medijima koji nas prate i koji su se odazvali i današnjem druženju, ali i inače koji nas prate i koji također pozdravljam i nadam se da će nas pratiti i u buduće, ne samo tijekom do festivala i u festivalu, nego i u budućim aktivnostima koje udruga ima. Ja neću više dužiti, još sam sve jednom skupa pozdravljam i još jednom zahvaljujem svima ovdje nazočnima koji su se odazvali ovom priredbi. I na kraju ispred generalnog pokrovitelja grada Požege, gradonačelnik Darko Puljašić. Slavenko, hvala. Ja ću početi malo drugčije. Slavonija, prpošna, gizdava, bogata, čeka jesen, čeka sve ono što je Slavonac radio, Slavonka, cijelu godinu i zato pozivamo sve vas uvijek početkom 9. mjeseca da uživate zajedno s nama u svim blagodatima ove zemlje. Grad Požega, Aurea Fest, Zlatne žice doline i naravno naše Kutjevo već 50 godina surađujemo. Kvalitetno, dobro. Ne zadovoljavamo se osrednošću, uvijek uzimamo najbolje, kako u vinu, hrani, ljudima, ženama, uvijek je kod ovdje u Slavoniji bilo najljepše. Ne treba bježati od toga, već treba reći da dođite u Požegu, dođite na Aurea Fest, dođite, uživajmo zajedno jer evo, danas punimo sigurno najbolja vina u Hrvatskoj, vina koja vrijede, ali da bi ta vina svi probali, mi ih moramo reklamirati, mi ih moramo piti, mi moramo reći ono što ona jesu, da su najbolja. Čestitam organizatoru, svim onima koji su sudjelovali, mislim da će ove godine Aurea Fest potrajati 4 dana, međutim ova 4 dana organizatori, svi oni koji su radili su uistinu se potrudili da pored pića, gastronomije, uistinu glazbeni program bude za sve. Mislim da u ovom programu nema nikoga u Hrvatskoj, nadam se i šire, da neće nešto naći za sebe, uživati zajedno s nama. Nismo zaboravili našu tradiciju jer s time se ponosimo. To nas obilježava, to smo mi. Pogledajte naše narodne nošnje, naše djevojke kako su obučene, to su najbogatije nošnje u Hrvatskoj, možda i dalje. Prema tome, to je srce slavonsko, to su Požežani, dođite u Požegu na dobre vibracije, na dobro piće i naravno na najbolja vina na svijetu. Hvala lijepo. Kao što direktor je rekao festivala, nakon ovoga ćemo gore održati kraću konferenciju za medije na kojoj onda možete i doznati najnovije informacije, s obzirom na to da je zadnja presica bila prije 3 mjeseca u gradu Požegi, puno toga je novog, znamo i termine, ima još nekih novih dodatnih sadržaja. A sad evo molim sve ovdje organizatore i pokrovitelje da prijavu. Ja bih samo još jednu riječ u ime tvrtke Kutjevo DD kao glavnog sponzora. Evo, slobodni smo na neki način i vas obavijestiti da se želimo aktivno uključiti u promicanju ovoga kraja, prije svega Zlatne doline i u dogovoru sa gospodinom Rene Bakalovićem koji je, možemo reći, guru i gastro scene i novinarske scene. Želimo poručiti da ovaj kraj nudi puno više od onoga što u ovom trenutku zapravo se ovdje događa. Želimo započeti neki trend, možda ne odljeva ljudi, jer to vjerojatno započelo, ali poručiti svima da ova dolina nudi nešto što zapravo malo gdje u Hrvatskoj ima i da jednostavno trebamo puno više raditi da imamo danas, da sutra imamo ono što zapravo danas nemamo, to je puno ljudi ovdje, zadovoljne mlade ljude i želju da se ovdje dođe. Evo samo, to je želju par riječi
Možda gospodin Bakalović, evo. Apsolutno da, ja imao bih vam puno što za pričati u vezi te emisije, ali jedan od leitmotiva je vratiti ugled Graševine, dakle ne samo po količinama najznačajnije hrvatske bijele sorte, nego popratiti šta već i svijet prati, dakle da najveće autoriteti svijeta su se složili da nema Graševine nigdje kao u Hrvatskoj, da nema toliko raznolike, a mi smo tu u srcu. Dakle, najlogičnije je da odavde počne ozbiljna priča tog novog. Zvučat će možda malo preskromno, mi znamo i sad već po količinama šta je Graševina, ali još uvijek se malo podcjenjuje ta priča. Dakle, jedna je paralela kako je početkom osamostaljenja narasla Istarska Malvazija, u tom marketinškom smislu možda čak preskočila Graševinu i sad osim količina treba vratiti taj ugled. Vi vjerojatno znate da je Kutjevo d.d. najveći hrvatski izvoznik vinski i dakle sad osim toga, osim količina treba pokazati koji je značaj Graševine, a mi ćemo naravno i na drugim stvarima i dakle pokazati da Hrvatska kao vrhunska enogastro destinacija ima šta pokazati upravo ovdje. Hvala vam lijepa. Hvala. To ja ću zamoliti naše sudionike da prionu etiketiranju, kako je rekao gospodin Vitez. Znači, možemo Evo ga, to bojim se da ne budem preslampan. jedna mašina. Ovo je zato posebno, kako rekli, isti ti rekao. Evo me sam se točim, ajde! Ima još bire. Sad jebi ga. Pozdravljen, imamo dva. Pozdravljen.